U nedjelju, 16.9. održalo se već tradicionalno prošćenje u Mrkoplju. Ovaj iznimno veliki kršćanski blagdan okupio je brojne vjernike najviše sa područja Kvarnera i Gorskog kotara. Iako većina vjernika zna razlog radi čega postoji ovaj vjerski praznik i zašto hodočasnici dolaze ovdje u tolikom broju, simpatični mladi mrkopaljski župnik je rekao o tome i ponešto više. Mrkopalj je poznat kao proštenje gdje se slavi žalosna majka, Gospa žalosna od 7 žalosti. Evo, upravo je taj dan danas, iako se po kalendaru slavi 15. ali uvijek se prebacuje na nedjelju. Znači prva nedjelja, odnosno treća nedjelja u rujnu mjesecu se slavi proštenje Blažene djevice Marije žalosne. Ovdje gdje stojimo, gdje se nalazi crkva, današnja crkva, proštenička crkva, kako tu kažu u Mrkoplju, sagrađena je ili gradila se od 1850. do 1954. godine, kada je i zadobila milost od Svetog Oca da se na ovom proštenju zadobije potpuni oprost tko se ispovjeda toga dana i tko se pričesti. Zašto smo danas proslavili i što to slavimo u Mrkoplju, Majku Božju žalosnu? Evo, na ovom je mjestu pošast kuge koja je vladala u ovome mjestu i vjernici koji su se zavjetovali Gospi žalosnoj, jer je ona od male kapelice postala je ruševina, da će napraviti bolju kapelicu ako kuga prestane. Je bilo pomor stoke. Ne? I onda doista Gospa je učinila svoje da je kuga nestala i oni su održali obećanje i sagradili su crkvu na ovome mjestu. Stekli smo dojam da prošćenje postaje sve više dan kad vjernici traže isključivo svoju duhovnu obnovu i duševni mir, a sve manje zabavu kao što je bio slučaj prijašnjih godina, jer osim sajma autohtonih proizvoda nisu bile organizirane nikakve dodatne svjetovne manifestacije niti plesovi. Svejedno, oni najmlađi su lako pronašli svoju zanimaciju. Također smo primijetili da je ove godine došlo posebno puno vjernika i poznatih ljudi sa područja Grobinšćine. I ovo je jedan običaj koji smo mi naslijedili od naših predaka, matere, oca i nonićih. Često su Grobničani simu hodočastili na proštenje. Evo, upravo i danas vidite i sami, ako se šećete ovdje, kad čuje se podosta grobničkog govora. I evo, puno ljudi ih je poznano od iz samoga Mrkoplja, iz Begova Razdolja, pa vjerujem da znate i tu informaciju da je meni zamjenik gospodin Kruljac, znači zamjenik načelnika općine Čavle, rodom iz Begova Razdolja. Evo, poruka današnjeg dana jest da nas Marija sve okuplja kao naša nebeska majka i mogli ste danas vidjeti more hodočasnika koje časte, koje dolaze s svih krajeva, prije svega iz našeg delničkog dekanata Gorski kotar, ali i iz mnogih drugih dekanata i župa, kao što je Primorje, Bakarski dekanat, gdje rado svake godine hodočaste k nama. Evo, doista svojom milošću Blažena djevica Marija prati sve nas koji zagovaramo, koji se utječemo njezino pomoći, da svaki vjernik koji dođe tu osjeti mir, ispunjenje. Neki hodočasnici iskoristili su svoj dolazak u ovo lijepo goransko mjesto da bi posjetili svoju rodbinu i one najmilije kojih nažalost više nema.